U jedan red. Prestroj. Sve! Gardo, stoj! Okreni! Dalje! Bo! Bo! Zor! Sabiju! Vadi! Gardo Zrinska, pozdrav Hrvatskoj domovini, na vikon živi! Izgine pošteno! Sabiju! Prvi! Thank you.
Unatoč padu Sigeta, ishod bitke u cijeloj Europi doživljen je kao čudesna pobjeda, jer njime je bio zaustavljen pohod moćne osmanlijske vojske na Beč, tada vrata zapadne Europe. Sve nam to otvara mnogostruke mogućnosti suradnje. Na nju smo upućeni ne samo zbog suvremenih gospodarskih potreba te političkih pitanja i izazova, nego i radi prevladavanja negativnog povijesnog nasljeđa. Na muri stara.